Super, presretni smo, osvojili smo broncu, tu su ljudi s nama, vesele se i drago nam je zbog toga i to nam je najveća pobjeda što smo uspjeli nekako javnost prikupiti na našu stranu i stvarno smo presretni. Ostaje mali žal što nismo uspjeli nešto do kraja dogurati, ali Bože moj, to je sport, treba biti pozitivan, idemo dalje. Evo, s obzirom da nemamo puno vremena, ipak par rečenica, stvarno i odlično prvenstvo iza tebe za individualno. Pa dobro, igrali smo kao ekipa, super, par nas je malo se pokazalo u boljem svjetlu i dobro, mogu reći, ne bih volio da se ističemo, stvarno je to rezultat ekipe i rezultat našeg rada, vjere i ispalo je stvarno superička i idemo dalje, pokazivati što možemo. Eto, pa jesmo, ima neke stvari gdje smo možda malo pogriješili, gdje smo stvarno bili dobri, ali treba naći neku sredinu i da to bude neka konstanta, da igramo malo pametnije, polako i svakoga možemo pobijediti. Ovo atmosferu ste u Hrvatskoj osjetili možda vjerujem? Pa da, to nas je čak malo bilo, je nakon Poljske preuforično, svi smo htjeli iz kraja, bili smo prenapeti, prenervozni, ali dobro, to je sport i drago nam je što je tako bilo. Da je bilo drugačije ne bi valjalo i stvarno, eto, moramo svi malo bolje prilagoditi.